Dragi gledatelji, dobran večer. Ja sam Domagoj Novokmet, a ovo je Dnevnik N1. Mjesec dana nakon što su se preko reda cijepili povlašteni, u Zagrebu sutra konačno i u ordinacijama obiteljske medicine počinje cijepljenje građana koji pripadaju u najrizičnije skupine. A evo što je još obilježilo ovu nedjelju. Državno odvjetništvo podiglo optužnicu protiv tri liječnice i medicinske sestre zbog nesavjesnog liječenja koje je rezultiralo smrću 9-godišnjeg dječaka iz Metkovića. Gošća Dnevnika, profesorica Pravnog fakulteta u Zagrebu, Sunčana Roksandić-Vidlička. Kampanja za novog gradonačelnika Zagreba u punom jeku, iako je do izbora ostalo još gotovo 3 mjeseca. Kandidati najvećih hrvatskih stranaka brane se od kritika da su u igru ušli s klupe. Bandić poručuje da će podnijeti ostavku ako nekom padne cigla na glavu. Nakon višednevnih priprema, danas u povijest otišla 2 u potresima oštećena dimnjaka stare zagrebačke ciglane. Tri liječnice i jedna medicinska sestra nesavjesno su postupali prema dječaku koji je trebao medicinsku pomoć, smatra općinsko državno odvjetništvo u Metkoviću, koje je protiv njih jučer podiglo optužnicu zbog smrti 9-godišnjaka koja je 2018. potresla Hrvatsku. Gabriel, ljubavi, majka se na tebe neće ljutiti. Izdrži ako možeš, ako ne možeš, znaš najbolje. Više od 2 godine je prošlo od posljednjeg susreta Ivane Bebić sa sinom, a ona još kaže ne može pojmiti ponašanje onih koji su ga teško bolesnog poslali kući. Ja i dan danas ne mogu vjerovat da mogu biti medicinsko osoblje i da su me cijelo vrijeme pravili ludim, da njemu nije ništa i samo su ga slali doma, njemu nije ništa, on je super. Sina nikad više neću moći zagrabiti, ali neka pravda pobjedi da više ni jednom djetetu ovo niko ne napravi. Slučaj Gabriela Bebića šokirao je Hrvatsku. Organizirani su prosvjedi, mediji su pritiskali odgovorne. Je li treba još koje dijete, moje ili bilo čije, otići pod zemlju da se ovdje pojedinci zapitaju kako se ponašaju prema sugrađanima? Godinu dana po završetku istrage državno odvjetništvo podiglo je optužnice. Okrivljenicama se stavlja na teret da su u zdravstvenoj ustanovi kao zdravstvene djelatnice djetetu koje je u više navrata dovedeno u zdravstvenu ustanovu u teškom stanju, upoznate sa tim stanjem i prema simptomima pogoršanjem zdravstvenog stanja djeteta, olako držeći da dijete nije vitalno ugroženo, postupale protivno pravilima medicinske struke. Kada smo prije 2 godine neposredno nakon tragedije radili ankete o stanju zdravstvene skrbi u dolini Neretve, građani su bili redom nezadovoljni. Sada se ipak čini se situacija popravlja. Kod moje liječnice ne treba zvati sestru, nego imate poseban telefon za terapiju. Jel da naručite lijekove? Tako, meni je to super, ne mora sestra uvijek tu negdje i tako, uvijek bi se javila, ali ovo je doista, i tako ima još nekih sitnica, detalja. Ja sam prezadovoljna. To situacije koje se događaju, općenito kad ima malo ljudi, kad radi u bilo kojoj javnoj ustanovi, tako, naravno, događaju se nesreće. Ima li se događalo slične situacije, ono, da bude, ali ne more konkretno reći da ste nezadovoljni s time, kad znate kakav je sustav od vrha prema dole. Iz iskustva mislim da je trebao biti iskusniji kadar, ne mladi doktor, nego baš neko iskusan, nema ništa protiv njih, ali mislim da je na hitnoj, što se tiče hitne. A što se tiče ove zgrade što je rađena, mislim za vi putni naloga da je trebala biti davno odrađena. A zgrada koja se radi je dnevna bolnica koja bi trebala biti uskoro dovršena i čijom se izgradnjom primirila javnost nakon tragedije. Mostov kandidat za gradonačelnika koji je radni vijek proveo u domu zdravlja kaže kako se ne radi o velikom napretku jer će liječnici dolaziti iz Dubrovnika. Ovako ćemo dobiti novu zgradu u koju će se uložiti preko 50 milijuna kuna, a građani Metkovića će dobiti možda dnevno ili tjedno par ambulanti neke specijalistike. Kako privući liječnike u grad na Neretvi, pitanje je na koje politika nije pronašla odgovor. Stambeno ih treba zbrinuti, treba im dodati eventualno ako su domaći neke povoljnije kredite, ali ni tu se jednostavno ništa ne radi. Samo je bitno da bude čovjek onaj koji će raditi u toj dnevnoj bolnici, a ne da budu radili ovakve medicinsko osoblje kao što je bilo u Gabriela.
jer je jedini smisao koji tragedija može ponuditi pouka kako se zlo ne bi ponovilo. Hari Kočić, N1 Metković. O ovoj temi i o tome što možemo očekivati u sudskom procesu kad u konačnici krene, razgovaramo i sa gošćom Dnevnika, to je docentica sa katedre za kazneno pravo Zagrebačkog pravnog fakulteta, gospođa Sunčana Roksandić-Vidlička. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, hvala. Za početak, koliko uopće u hrvatskom pravosuđu postoji uhodana neka praksa vezana za nesavjesno liječenje? Upravo je to jedan od segmenata prava koje u vašem fokusu? Postoji, hvala na pitanju, postoji uhodana praksa i točno se zna da se u sudskom postupku, kaznenom sudskom postupku, treba dokazati da su ispunjena bića kaznenog djela nesavjesnog liječenja, odnosno da je radnjom određenog zdravstvenog radnika očito prekršena pravila struke, očito nesavjesno postupano ili na drugi način očitim djelovanjem protivno onoga što se očekuje od liječnika ili drugog zdravstvenog radnika došlo do posljedice koja je, nažalost, u ovom slučaju bila zaista tragična. Što će to značiti u nekom procesnom smislu? Što možemo očekivati da će se kao neki dokaz ili analize iznositi na sudu? Na čemu se konačne presude u ovakvim slučajevima najviše temelje? S obzirom da nam je jasno kada imamo pitanje odgovornosti profesionalne osobe, u ovom slučaju su to zdravstveni radnici, da je nemoguće provesti ovakav postupak kaznene naravi bez nalaza i mišljenja vještaka, bez toga da se dobro analizira medicinska dokumentacija i utvrde sve okolnosti slučaja. Znači, zašto je do toga došlo, što je bilo određenog dana, kakvo je bilo stanje dječaka. Znači, kao i u svakom kaznenom postupku, potrebno je da sud na jedan životan način procijeni apsolutno sve okolnosti. Koliko je ta praksa u Hrvatskoj sudska ujednačena? Koliko se presude donose u nekom razumnom tempu? Sjetimo se nekih predmeta koji doduše nisu za sobom povukli smrtne posljedice, ali koji su trajali godinama. Dobro. Mislim, to nije dobro ni za liječnike, ni za žrtve, odnosno osobe bliske žrtvama. Da, i moram reći da je možda dobro ne prejudicirati da će ovaj postupak trajati godinama, jer dosta postupaka ne traje ipak godinama, moramo biti objektivni i reći da ne traje baš sve predugo. Poanta je, vi ste upravo točno rekli, da ide sve najbrže koliko može ići. Znači, ovisi točno kada će biti određeni vještaci, kada će dati svoj nalaz i mišljenje, kada će suprotna strana moći to mišljenje ispitati i na temelju toga u jednom određenom danom zakonskom roku koji može biti očekujemo presudu. Mislim da će to ići dovoljno brzo. Još jedan tu mi se čini interesantan segment za pojasniti laički promatrajući. Imam osjećaj kao da u našoj sudskoj praksi postoji jedan veliki prostor, možda čak i rupa, između dvije krajnosti, između toga da se utvrdi kaznena odgovornost pojedinog liječnika i toga da se utvrdi da je liječnik, odnosno da je medicinsko osoblje potpuno nevino. Između toga postoji prostor u kojem bi se, čini mi se, ponekad trebalo utvrditi da je došlo do nenamjerne greške, do spleta nesretnih okolnosti, kao da žrtve koje se eventualno nađu u toj sredini u Hrvatskoj vrlo često ostanu u ambisu nekom. Da, to ste jako dobro pitali. Naime, kazneno pravo je ultima ratio pravo, znači dolazi zadnje. I kazneno pravo je pravo koje ne može riješiti sve nedostatke ovog sustava. Što se tiče liječnika, prema različitim istraživanjima, pacijenti bi voljeli čuti što se dogodilo, koje nije provedeno samo kod nas. Znači, ako dođe do jednog neželjenog ishoda, koji ne mora uvijek biti posljedica određenog namjernog ili nehajnog ponašanja liječnika, potrebno je utvrditi zašto je nastala greška. Naime, greška često u medicinskim sustavima ne nastane samo od sebe. A ako mi te greške počnemo točno bilježiti, analizirati zašto je do toga došlo, kakva je organizacija zdravstvene zaštite, da li su liječnici u tome u dežurstvu jako dugo, da li ima sve moguće opreme prisutne. Znači, čitav niz pitanja, nažalost, je od presudne važnosti utvrditi u ovakvim slučajevima i onda bi bilo dobro te postupke zabilježiti, moći znati gdje je najveća vjerovatnost da će nastati greška u određenom postupku i tako bi u svakom slučaju sustav bio bolji.
Moglo se čuti više puta i od liječnika kako bi oni bili puno sretniji kada bi uz ostalo funkcionirao i fond neke vrste obeštećenja za žrtve zdravstvenog sustava, jer smatraju da bi u konačnici na taj način možda situacija završavala puno češće na način da koliko je to god moguće budu svi na neki način barem djelomično obeštećeni, naravno da se životi ne mogu vratiti, a ne da se guramo u te dvije krajnosti u kojima potencijalno ponekad žrtve doista osjećaju kao da nitko nije bio spreman pogledati što im se dogodilo. Ovdje imamo više problema, naravno, nažalost, ako dođe do smrtnog ishoda kako je ovdje došlo i zbog čega mi je zaista žao, ali ima puno grešaka koje nemaju takve posljedice. Naime, liječnici, moramo biti svjesni, odgovaraju, nije da tu imamo jedan pravni vakum. Liječnici odgovaraju, mogu odgovarati disciplinski, mogu odgovarati za naknadu štete, mogu odgovarati kazneno, znači pravno je sve pokriveno. Ali se apsolutno slažem s ovim što ste rekli. Liječnici sami bi htjeli da postoji jedna vrst no fault ili jednog sustava gdje dolazi do naknade štete za pacijente i to relativno brzo ako se utvrdi da je nastala greška koja ne mora biti namjerna, ponavljam. Ako liječnici sami inzistiraju da bi bilo možda dobro uvesti taj sustav da ne bi obitelji oštećene osobe čekale jako, jako dugo na ishod postupka. Bilo da je to kazneni, bilo da je to građanski. Jednostavno, postoji načini koji bi trebali po mome mišljenju uvesti unutar sustava i zaista vidjeti zašto se i gdje se greške dešavaju, oko toga biti dosta iskreni i raditi na tome unutar sustava da do toga više ne dođe. Za sam kraj da se vratimo na upravo ipak situacije u kojima će se utvrditi eventualno nesavjesno liječenje. Uh-huh. Koliko se tu zdravstvena struka u cjelini postavlja adekvatno? Vrlo često kad razgovarate s ljudima koji su žrtve, oni imaju osjećaj da kako bih to rekao, liječnici štite jedan drugoga. Je li i u interesu medicinara da se u potpunosti rasvijetle okolnosti kako sjena ne bi padala na one koji rade vrijedno, pošteno i maksimalno profesionalno svoj posao? Apsolutno, apsolutno. Kao i svi profesionalci, liječnici se moraju voditi svojim načelima i obavljati svoju struku sukladno pravilima postupka. Naime, teško je tvrditi da baš u svakom postupku, jer to jednostavno nije točno, da je nalazi mišljenje vještaka takvo koji štiti svoje kolege. To se može reći za bilo koju profesiju, novinare, pravnike, bilo koga. Mislim da je to zaista malo ekstremno i ne bi se s tom tvrdnjom složila. Ali baš zato je potrebno da taj nalazi vještačenje upravo dobije onaj vještak, što se vrlo često i radi, koji je specijalist određene struke. Ako dobije specijalist koji ne smije biti naravno u sukobu interesa, znači to mora biti osoba koja nije vezana za osobu, za bolnicu, za zdravstveni sustav gdje je nastao u ovom slučaju vrlo tragičan, ali inače neželjeni događaj, i nakon toga vrlo profesionalno baviti svoj posao. I kada se to radi, u svakom slučaju, i naravno ono što se ne smije zaboraviti, u svakoj pojedinom segmentu druga strana ima pravo taj nalaz i mišljenje vještaka pobijati i postavljati pitanja. Znači, nije zabranjeno propitivati svaki nalaz i mišljenje vještaka. I to zasigurno doprinosi tome da se presuda bazira na provjerenim činjenicama. Gospođo Roksandić-Vidlička, hvala vam puno na ovom pojašnjenju. Gošća Dnevnika bila je docentica Zagrebačkog pravnog fakulteta, specijalizirana upravo za medicinsko pravo, Sunčana Roksandić-Vidlička. Hvala najljepše. A nakon dugog čekanja, najrizičnije skupine Zagrepčana s nestrpljenjem očekuju ponedjeljak, jer sutra konačno i u Zagrebu počinje masovno cijepljenje protiv COVID-19. Priču donosi Matea Dominiković. Matea. S obzirom na činjenicu da u Hrvatsku u nadolazećem tjednu pristiže preko 90.000 doza različitih cjepiva, što je najveća tranša cjepiva do sada, i u Zagreb pristiže, dakle, 16.000 doza. Kreće se sa tim masovnim, to jest masovnim cijepljenjem u ordinacijama, odnosno domovima zdravlja, ali i na 19 punktova diljem grada Zagreba. Primjerice, imamo tako jedan punkt na Vrapču, odnosno u Vrapču, Dom zdravlja Vrapče, gdje će se cijepiti građani. Primjerice, tamo će biti oko 6 liječničkih timova, a po ordinaciji će dobiti 40 doza.
s obzirom na to da je tamo 6 liječničkih timova, pomnožimo to dakle sa 40, dobijemo brojku od 240 doza. To kreće sutra u popodnevnim satima. Primjerice, na jednoj drugoj lokaciji, park Stara Trešnjevka, cijepljenje starijih građana, dakle starijih od 80 i rizičnih skupina, započinje tek utorak. Ono što je nova, potpuno nova vijest u svemu ovome je da se Hrvatski zavod za javno zdravstvo konačno odlučio na jednu takvu širu akciju masovnijeg cijepljenja. Oni organiziraju punkt na Mihaljevcu, odnosno Ksaverska cesta 111, gdje su pripremili od 600 do 900 doza. Kako će to sve skupa izgledati, pogledajmo u prilogu. Prosim vas, najte se gurati, svi bude došli na red. Jučer je na red došlo Međimurje, a sutra bi se konačno i prvi među najstarijim Zagrepčanima trebali cijepiti protiv COVID-19. Kreće masovnije cijepljenje, to znači da će po 19 specijalno izdvojenih lokacija unutar zdravstvenog sustava biti prihvaćeni oni pacijenti koje njihovi liječnici obiteljske medicine tijekom njihovog radnog vremena ne uspijevaju unutar svojeg prostora procijepiti. Sve su to lokacije gdje ljudi obično idu svojim doktorima na preglede ili u laboratorije vaditi krv. Jedna od njih je i Dom zdravlja na Vrapču. Apel liječnika je da se na punktove ne dolazi samo inicijativno, već u dogovoru s vlastitim liječnikom. Za cijeli Zagreb je to 16.000 doza. To vam ispadne za svaki tim obiteljske medicine u gradu Zagrebu 40 doza. Najveći broj od ovih 16.000 su zapravo stariji i od 80. Ukoliko se neka osoba koja je naručena iz opravdanog razloga ne pojavi, formirana je rezervna lista ljudi iz iste skupine prioriteta da ne bi opet bilo prijatelj da se ne baci. Sljedeći tjedan u Hrvatsku stiže preko 90.000 doza različitih cijepiva, što je najviše do sada, a i Hrvatski zavod za javno zdravstvo konačno priprema svoju akciju. Radi se o punktu na Mihaljevcu, na Ksaverskoj 111, gdje planiramo u utorak u stvari započeti sa jednim masovnim cijepljenjem. Planirali bismo negdje procijepiti, znači ovisno interesu i organizacijskim mogućnostima, od 600 do 900 ljudi toga dana. Vjerojatno ćemo krenuti sa Pfizerom i AstraZenecom. 5 do 6 liječničkih timova radit će na tome. Pacijente stariji od 65 i one koji su opterećeni kroničnim bolestima pokušat će se naručiti preko liječnika obiteljske medicine. Plan je u budućnosti nastaviti cijepiti građane na ovakav način, a s obzirom na dnevne brojke upitali smo i je li došlo vrijeme za dodatno popuštanje mjera. Brojke ovog tjedna u odnosu na prošli tjedan, to jesu nešto malo veći brojevi. Definitivno će se o ublažavanju mjera razmišljati malo intenzivnije ako nam zaista taj trend nekakvog pada. Unatoč do prije mjesec i pol do dva mjeseca ogromnim brojkama hospitaliziranih, Gordan Lauc, jedan od članova vladinog znanstvenog savjeta, tvrdi da ovako strogih mjera nije niti trebalo biti. Kao argument nudi rezultate svoje seroepidemiološke studije na 1005 ispitanika. Oko 26% ljudi koje smo ispitivali ima protutijela, što znači da ih je negdje oko 35% bilo u kontaktu s virusom, njih 25% nisu razvili protutijela, a imali su prethodno dijagnosticirani COVID. Činjenica danas imamo preko 30% preboljelih, nam daje jednu sigurnost da čak i da ukinemo velik broj tih mjera, neće doći do velikog rasta. Testiranjem su obuhvaćeni uzorci sa sistematskih pregleda i iz 11 kompanija. Neke su tvrtke tako imale 15% zaraženih, a neke preko 70. Oni koji su studiju provodili vjeruju da je to dobar indikator koliko su dobra organizacija, rad u smjenama i osnovne mjere važne za zaštitu od virusa. Mateja Dominiković, N1, Zagreb. U prilogu smo čuli da će se Hrvatski zavod za javno zdravstvo pokušati dogovoriti s liječnicima obiteljske medicine oko naručivanja pacijenata na isti taj punkt na Mihaljevcu. A što to znači pokušati dogovoriti, pitat ćemo našu večerašnju gošću, doktoricu Mariju Bubaš. Dobrodošli u program N1 televizije. Dobar večer. Što to znači evo pokušati? Čuli ste ovaj uvod. Pa evo, s obzirom da je danas nedjelja, liječnici obiteljske medicine sutra imaju tek radni dan, onda taj pokušaj dogovora će uslijediti sutra, a vjerujem da se u stvari radi o tome da bi Hrvatski zavod za javno zdravstvo organizirao provedbu cijepljenja onih pacijenata koje su njihovi liječnici obiteljske medicine
naručili na cijepljenje, a nisu u mogućnosti provesti cijepljenje iz bilo kojeg razloga. Pa u tom smislu, s obzirom da se finalizacija tih dogovora događa upravo sutra, pretpostavljam da je zato moja prethodnica rekla da je to pokušaj dogovora. Hrvatski zavod za javno zdravstvo, dakle, je tu pomoć u provedbi. Njegova uloga je značajna. Bila je značajna i u Sisačko-moslavačkoj županiji kao ispomoć kolegama epidemiolozima te županije, ali naša uloga mora biti, mi moramo biti samozatajni u tome, dakle ne baš oni koji vode glavnu riječ. I evo, obzirom da se pokazalo da postoji potreba da damo pomoć i svoj obol u provedbi cijepljenja i u Zagrebu, zašto ne? Što mislite, koliko ćete ljudi uspjeti procijepiti u utorak kada to počinje, u koliko sati, koja cjepiva će se koristiti? Pa koliko mi je poznato, AstraZeneca i Pfizer. Uh-huh. A koliko ćemo uspjeti, to ćemo vidjeti kada se zapravo bude znalo detaljnije koliko listi je naručenih pacijenata prikupljeno i tko će sve zapravo moći doći na Ksaver. Ali koliki su vaši organizacijski kapaciteti, koliko bi ljudi iz zavoda trebalo raditi na tom slučaju? Sad bi najradije rekla beskonačni, ali nisu beskonačni jer nijedan resurs nije beskonačan. Ali imamo značajne kapacitete, imamo ljude koji su fletni, koji to mogu provoditi, imamo liječnike i drugo zdravstveno osoblje koje može uz prisutnost liječnika i pod nadzorom liječnika cijepiti. Tako da doista za takav jedan punkt imamo značajnije kapacitete. I neće biti ono da se cijepivo baci, već će se znati točna lista prioriteta. Svaka bačena doza je velika šteta jer ona nekome pripada zapravo. Odnosno, zamišljeno je da treba postići čim veću procijepljenost u čim kraćem roku i tako u svim zemljama svijeta, a ne samo u Hrvatskoj, pa onda svaka bačena doza zapravo šteta. Kako će se postupati u buduće s dozama, odnosno cijepivima AstraZeneca? Kakav protokol? Pa, govorilo se da će se davati druga doza u razmaku od 8 do 12 tjedana. Jeste pa li to je sam proizvođač savjetovao. Sada postoje već indicije da je bolje davati čim kasnije, znači bliže 12. tjednu, zbog toga što se postiže kvalitetniji odgovor na prvu dozu cijepiva, pa ćemo se onda u tom smislu i strateški postaviti. Idemo na uvijek aktualno pitanje mjera. Vidimo da brojke stagniraju, odnosno možemo čak vidjeti proteklih dana da bilježimo jedan mali rast, ali je rast. Mislite li, s obzirom na to i na nove sojeve, da će 1. ožujka doći do otvaranja kafića, restorana ili barem terasa? Razmatra se. Za sada je ovo zaista daleko povoljnija situacija nego kad smo razgovarali prije nekakvih 2 mjeseca. Zaista je. Imamo i manje hospitaliziranih i manje osoba na respiratoru, manje je novo zaraženih, ali to je zapravo razlog zašto se i razmatra o popuštanju. Međutim, svaki taj korak treba biti postupan i naravno svaki učinjeni korak u bilo kojem smjeru treba evaluirati da bismo mogli znati gdje stati, odnosno kako naprijed. Dakle, ako će se ići u popuštanje, i to će se reevaluirati nakon određenog vremena, da, nakon 2-3 tjedna su ključna, da. Tako je, i pokrenuti se u nekom smjeru ili u novo popuštanje, ovisi i kako će cijepljenje napredovati, ili ćemo morati reterirati. Tako da u tom smislu, ako građani zaista žele uživati te blagodati popuštanja mjera, molimo ih da budu odgovorni u svom postupanju. Ali vidjeli smo čim građani više da već uživaju u određenom popuštanju mjera ili samo inicijativno. Dobro, znate, vidjeli smo sada okupljanja na ispraćaju Matea. Mi smo već nekoliko puta razgovarali o tome i bilo je prilike proteklih mjeseci i cijelu ovu godinu kad god se govorilo o popuštanju ili postrožavanju mjera. I onda je čak i Svjetska zdravstvena, zapravo direktor regionalnog ureda Svjetske zdravstvene organizacije u Europi, je rekao, upotrijebio jedan izraz koji jako dobro opisuje razne događaje koje smo svjedočili zadnjih godinu dana zapravo, a to je pandemijski zamor. Zapravo to je zasićenje ljudi sa mjerama, ali to je razumljivo.
da dođe do određenog zasićenja, ali baš zato treba i apelirati da se pričeka malo, da se malo, eto... Čovjek je preminuo od posljedica COVID-19, a onda smo vidjeli na ulicama tisuće i tisuće ljudi koji su, to je hvale vrijedno, da, okupili su se, ispratili su čovjeka koji je zaslužio da ga se isprati na taj način, međutim, bez maski, bez razmaka, bez ikakvog poštivanja mjera. A svatko od nas može biti primjer za ono što treba raditi i ono što ne treba raditi, a sad naravno da odgovaramo svojim postupanjem najprije za svoje zdravlje, ali moramo biti svjesni i posljedica koje činimo i za tuđe zdravlje i za cijeli zapravo zdravstveni sustav, jer to sve na kraju ima posljedice na gospodarstvo i na zdravstveni sustav. Seroepidemiološka studija, proveli su je dvojac Dragan Primorac i Gordan Lauc. Po njihovoj studiji, dakle, ispada da je u gradu Zagrebu 26% ljudi preboljelo COVID-19 i steklo antitijela. Jeste li pročitali tu studiju i što kažete na to? Pa ne mogu komentirati studiju, nisam je pročitala, tako da ne mogu komentirati niti uzorak, niti rezultate studije, ali mogu reći da je Hrvatski zavod za javno zdravstvo pokrenuo jedno presječno istraživanje, da ćemo imati 2000 uzoraka. Sad smo već obradili skoro pa 500 uzoraka i evo, ti rezultati će pokazati kakva je situacija u Hrvatskoj. Jer su obuhvaćene sve dobne skupine, bit će objavljeni kad bude istraživanje gotovo. Rečeno je krajem veljače, zato vas... Je, otprilike negdje za jedno 2 tjedna, recimo. U redu, ići će se u izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti, što bi to značilo? Jača centralizacija samog zavoda, manje mogućnosti za lokalne županijske zavode ili... Pa vidite, ova epidemija je pokazala da je kolegijalnost potrebna, da je potrebna i suradnja, ali je isto tako i upravo zbog toga izmjene zakona su zapravo tema za diskusiju. Pokazala je da je ova epidemija i događaji koji će biti slični ovome, a koji će zahvatiti cijelu naciju i gospodarstvo, pa tako i zdravstveni sustav, da od nas iziskuju strateško promišljanje, da iziskuju podizanje razine operativnosti unutar svih sustava, pa tako i zdravstva. A sada ovo je zakon o zdravstvenoj zaštiti, pa onda govorimo o zdravstvenom sustavu. Dakle, funkcionalnim cjelinama treba podići zapravo operativnost, a u smislu strateškog odgovora na izazove koji nas čekaju u budućnosti, jer naime, moje je mišljenje da probleme na taj način onda pretvaramo u izazove, a ne u bezdane jame. Nadam se da to ne znači da se do sada nije strateški promišljalo, ali evo, ima tko je strateški. Naravno da se strateški promišljalo, ali zapravo ovo i je rezultat strateškog promišljanja, da treba podići razinu operativnosti. Strateški promišljaju i neki drugi ljudi, treba svakako sada najaviti i ton Gordana Lauca. U principu ono o čemu se radi ovdje je da je Hrvatski zavod za javno zdravstvo od 16 firmi na javnom natječaju za PCR testove odabrao upravo tvrtku koja je poprilično bliska ili bila bliska dvojcu koji su radili ovu seroepidemiološku studiju, dakle Gordanu Laucu i Draganu Primorcu. To je nešto što sam ja danas pročitao u novinama, da je tvrtka Medilab dobila na javnom natječaju nabavu od PCR testova za Zavod za javno zdravstvo, mislim Hrvatski zavod. Medilab i ja smo imali jedan zajednički poslovni poduhvat prije 5 godina koji se u međuvremenu i ugasio. Ja nikad nisam imao nikakav udio u Medilabu. Trenutno nemam nikakve poslovne odnose sa Medilabom, tako da doista taj naslov u novinama ja ne mogu shvatiti jer to sa mnom nikakve veze nema. Evo, gospodin Lauc kaže da ne može shvatiti baš te naslove u medijima, u novinama, jer on nije dio te tvrtke o kojoj je riječ. Pitanje za vas je, postoji li sukob interesa u nabavci PCR kompleta od tvrtke s čijim su vlasnikom bili sve do prije 2 mjeseca povezani Gordan Lauc i Dragan Primorac? Pa ja nisam osoba koja može govoriti o sukobu interesa, to je najprije, pa morat ćete to pitanje možda postaviti nekom drugom, nekome koji je mjerodavan za to. A ono što mogu reći o tom natječaju, makar nisam njegov protagonist, je to da je to javni natječaj na koji se javilo 16 tvrtki, da svaka tvrtka ima obavezu kad se javlja na natječaj dostaviti kompletnu
dokumentaciju i da se odabire ona ponuda koja je najpovoljnija. A bile su dvije tvrtke, ako se ne varam, koje su imali povoljnije. Ne znači, ponude. Znate, mi smo naučili da je najjeftinije, govori sama riječ najpovoljnije, ali ne znači ako je najjeftinije da je zaista najpovoljnije. A što to znači najpovoljnije, onda bi trebalo zapravo vidjeti koje je sve druge stavke zadovoljila ta njihova ponuda, pa iz tog razloga zapravo je bila odabrana. Gospođo Bubaš, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Evo, čuli smo najnovije detalje oko akcije Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, masovnijem cijepljenju. Još jednom ponavljamo lokaciju Mihaljevac, Ksaverska cesta 111. Od 600 do 900 ljudi se planira procijepiti u tom jednom danu, dakle u utorak. Nastavno na to i u gradu Zagrebu već sutra počinje ta kampanja masovnijeg cijepljenja. Čuli smo detalje u samom prilogu. U svakom slučaju treba rezimirati sve ovo skupa i reći da ove današnje brojke i brojke od proteklih dana možda i u ovom trenutku ne idu toliko u prilog u popuštanju postojećih epidemioloških mjera, no svakako treba pričekati taj prvi ožujak, a treba i pričekati sastanak premijera Andreja Plenkovića sa stožerom koji je najavljen sredinom ovog tjedna. Hvala Mateja tebi i hvala tvoj gošći. Da će Hrvatska sigurno otkupiti INA-u saznali smo na Badnjak 2016. Puno prerano, upozoravali su analitičari, iznesena je takva tvrdnja. Da je Hrvatska konačno i poslala ponudu, saznali smo pak sa višemjesečnim zakašnjenjem. A sada smo saznali i da Mađari nisu fascinirani hrvatskim prijedlogom. Koliko je uopće smisleno kupovati INA-u 2021. provjerio je Elvir Mešanović. Donijeli smo političku odluku o povratku INA-e u vlasništvo Republike Hrvatske. Obećanje koje je dao na Badnjak 2016. i dalje kao sjena prati Andreja Plenkovića, a sada iz MOL-a poručuju, s Hrvatskom imamo udaljene ideje o cijeni kontrolnog udjela INA-e. Poruka je više nego jasna koja stiže od izvršnog direktora MOL-a. U Ministarstvu gospodarstva na to šute. Nismo u mogućnosti pružiti informacije koje mogu utjecati na moguću realizaciju procesa otkupa dionica. Pregovori Hrvatske i Mađarske oko otkupa MOL-ovih dionica očito su zapeli. Je li Hrvatska ponudila premalo? Pa to je trgovačka poruka. Vi nam premalo nudite, mi hoćemo više, ali mislim da Hrvatska mora biti jako oprezna kad kupuje, jer stvarno INA danas ne vrijedi puno. Prema tome, kakva god bila hrvatska ponuda mađarskoj strani, upitno je da li je ona dovoljno niska u odnosu na to šta je danas INA. Resorni ministar tvrdi da će cijela saga oko INA-e vjerojatno biti gotova u drugoj polovici ove godine, no čini se da Mađari nisu dobili rok za odgovor na hrvatsku ponudu. Hrvatska vlada svoju ponudu nije objavila na burzi. Samim time možemo zaključiti da ponuda još uvijek nije službena, da se komunicira kroz diplomatske kanale zbog toga što iz poznatih razloga taj cijeli slučaj opterećuje odnose Mađarske i Hrvatske. INA je prošlu godinu završila s ukupnim gubitkom od preko milijardu kuna. Više razloga, samo jedan je korona kriza. Drugi razlog, ne toliko manje važan, je činjenica da je INA nemodernizirana, INA je zapuštena kompanija. INA je prošla i prolazi proces deinvestiranja. I samo u prošloj godini, na primjer, investicije su u INA smanjene za 40%. U međuvremenu sisačka rafinerija je zatvorena, a ona riječka staje s radom na 4 mjeseca. Kad će početi njezina modernizacija, ne zna se. U INA također sve u rukavicama, ali navode opravdanje za loše rezultate. INA nije u mogućnosti komentirati odnose među dioničarima. Nepredviđeni pad cijena ugljikovodika produbljen pandemijom COVID-19 utjecao je čak i na najveće igrače u naftnoj i plinskoj industriji. Pravovremena reakcija menadžmenta INA, uključujući odgodu nekritičnih ulaganja, omogućili su nam da osiguramo financijski položaj kompanije. No koliko INA danas uopće vrijedi? Tako da INA u ovom trenutku po burzovnim kretanjima vrijedi između 3 i 4 milijarde, što bi značilo da negdje oko 1,8 milijardi vrijedi taj paket dionica koji je MOL ima u posjedu, koje je MOL kupio.
energetski stručnjaci ne smatraju realnim otkupiti dionice bez povećanja javnog duga. Poručuju, možda bi najpametnije bilo uopće ne kupovati. Ja sam uvjeren da MOL ne želi prodati INU i da ju neće prodati. INA je postala jedna podružnica i to loše poslujuća podružnica MOL-a. Vi možete vidjeti i u izjavama MOL-ovih menadžera, top menadžera, mislim uprave, gdje zapravo se isprdaju iz toga i kažu da im je INA zapravo najslabiji dio kompanije. Možda Hrvatska država treba razmisliti o tome da proda određeni postotak MOL-u pa da se ta saga završi. A saga bi ipak još mogla potrajati. Ako sve propadne, teško da bi MOL mogao pristati na redefiniranje odnosa partnera unutar INA-e. Najgore što se može dogoditi, poručuju iz vlade, jest da i dalje sve ostane na statusu quo. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Bandić nudi ostavku ako nekom padne cigla na glavu. Kandidati iz klupe HDZ-a i SDP-a Filipović i Klisović uvjeravaju javnost da su upravo oni ti koji donose rješenja za Zagreb. Dapače, Filipović je uvjeren da Tomašević zbog njega nemirno spava, a Klisović da bez njega nema promjena. Zagrebački izbori. Dirigira Zagrebom već 5 mandata, a odnedavno se s kritikama ili, kako on kaže, lažnim vijestima bori prekršenim i kaznenim prijavama i uvjerava Zagrepčane da je grad nakon potresa siguran. Ja mislim da moj pročelnik ne tuži roditelje, nego oni koji se lažno predstavljaju da su roditelji. Zamijenili ste teze. Imate li još pitanja? Imam pitanje. Što je sa sigurnosnim koridorima do škola? To je odgovornost grada da ih osigura. Jeste li vi osigurali? Da je bilo koja cigla na glavu, ja ću podnesti ostavku. Rušenje, ali ne cigli, nego Bandića strona, zaziva i HDZ-ov Davor Filipović, koji se pritom u svakom medijskom istupu trudi distancirati od godinama duge stranačke suradnje s Bandićem i braniti se od optužbi da ga HDZ u trku šalje kao alibi igrača koji pomaže Bandićevom opstanku. Bili s njim surađivao i poslije izbora. Gospodina Bandića ne podupire niti 10% naših sugrađana, prema tome on neće biti relevantan faktor nakon ovih izbora. Osobno ću sjesti za stol sa svima onima, ali baš svima, koji žele dobro našemu gradu. A znači, recimo, i sa SDP-om? Apsolutno sa svima. Znači, vi ovdje otvarate mogućnost velikoj koaliciji u gradu Zagrebu? Kogod želi. Znači, nećemo govoriti o nikakvim koalicijama, međutim, kogod želi dobro ovom gradu će sjesti za stol. Milan Bandić je prošlost ovoga grada, a od trenutka kad sam se kandidirao, Tomislav Tomašević ne spava mirno. Tomašević pa kaže da mirno spava jer nije posljednje 4 godine držao ljestve Bandiću i uvjeren je da će taktika po kojoj ljevica u prvi krug izlazi odvojeno, a u drugom se međusobno podržava, biti dobitna. Mislimo da možemo motivirati više birača ukupno da na kraju izađe na izbore ukoliko imamo odvojene liste od starih političkih aktera poput SDP-a. Vidite da su i oni imali određene probleme i zato su i raspustili tu organizaciju. Tako da jednostavno nismo htjeli da nas to sve koči u samoj kampanji. Nakon što se SDP riješio ambicija Gordana Marasa i raspustio zagrebačku organizaciju zbog optužbi da je premrežena upravo s Milanom Bandićem i njihovog se kandidata često doživljava kao alibi igrača s klupe, posebno nakon što je šef SDP-a rekao da je u redu ako Možemo bude prvi, a oni drugi. To je malo nespretno rečeno, to se mogu složiti, no ono što on mislio, važne su promjene. Ali da bi došlo do promjena, mi moramo pobijediti na izboru. Znači ja, Joško Klisović, gradonačelnik, moram pobijediti na izborima kako bi dobio autoritet građana i ovlasti koje mi daju građani kroz izbor za promjenu u ovom gradu. Ukupno 11 kandidata poručuje da aferama i sudskim postupkom opterećen Bandić mora u političku mirovinu. Još manje od 3 mjeseca imaju da u to uvjere birače. Vanja Kranic, N1 Zagreb. Klisović i Filipović bili su i gosti današnje točke na tjedan i dali su još nekoliko zanimljivih izjava. Klisović je, na primjer, zaključio da je duhovito reći kako će građani možda nagraditi to što ovaj puta neće biti kandidata iz Hercegovine. Filipović je pak imao potrebu reći da nikad nije slušao Balaševića i da smatra da se u Hrvatskoj treba koristiti latinica, a da on sam ćirilicu ne zna. Večarac u čast Balaševiću. Nisam vidio taj transparent, međutim uvijek u Republici Hrvatskoj treba koristiti službeno pismo, a to je latinica. Osobno ne znam ćirilicu, tako da ne bih ja to mogao niti pročitati. Uspješno su srušeni dimnjaci stare zagrebačke ciglane. Projekt je planiran tjednima, a posljednja faza, rušenje, odvila se u samo nekoliko sekundi. Priču donosi Ivana Kopčić. Thank you.
Prepoznatljive vizure Zagrebačkog zapada, 136 godina stari dimnjaci napuštene ciglane, srušeni su u svega nekoliko sekundi. 20 dana intenzivnih priprema projektanata i 35 kg eksploziva raspoređenih u 400 minskih bušotina rezultirali su izbijanjem klina u podnožju dimnjaka. Nagnuli su se prema sjeveru i nestali. Najzahtjevnije kod ovog objekta je bilo predvidjeti kako će se on ponašati s obzirom na razinu oštećenja koje ta dva dimnjaka imaju uslijed i godina bivanja na ovom prostoru, ali uslijed ova dva zadnja potresa. Imamo prednost da su dimnjaci ipak na jednom širem području, dakle možemo lako osigurati dupli radijus oko dimnjaka. Stari i dodatno oštećeni tijekom razornih potresa predstavljali su preveliku opasnost. Dimnjaci visoki 50 i 62 metra pali su istovremeno, a na nekoliko sati zaustavljen je promet i zabranjeno približavanje građana. Sve radi dodatne sigurnosti o kojoj su i mineri tijekom priprema morali voditi brigu. Eksploziv je postavljan od 6. do 8. metra, znači kako vidite ovaj temelj pa iznad. Znači to se radilo zbog toga što nismo u dolji ovaj dio uopće mogli prići, baš zbog toga što je bilo opasno obzirom na ove vrhove da se ne bi kakva cigla pala ljudima koji su to radili na glavu. Stanari susjednih zgrada su zbog predostrožnosti trebali spustiti rolete, otvoriti prozore i odmaknuti se od njih. Neki su se najviše bojali upravo eksplozije, no stručnjak objašnjava. Neće biti šteta od miniranja, bit će šteta od prašine. Jer je sva prašina što leži po podu, po zgradama, po krovovima, to će se sve dignuti u zrak. I to je tlak i potlak. Znači dva efekta koji dižu prašinu. I to se ne može spriječiti. Niti ova vatrogasci će probati spriječiti prašinu. Tako je i bilo. Nakon rušenja ostao je oblak prašine. Vatrogasci su izašli na teren, a okupljeni građani zapljeskali. A nije tak dugačak da se sruši tu na raju, ne? Čak je bilo, da. Samo nemamo dva dimnjaka. Jako, jako. Kvalitetno odrađeno, profesionalno, ali je to trebalo davno napraviti. Bilo je zaista ruglo, nije se moglo saobraćati, tamo saobraćaj je tamo bio zaustavljen koliko 2-3 mjeseca. Ali treba i ovu halu i to je jedno veliko ruglo. Sve to treba poravnati, napraviti dječje vrtiće, napraviti školu neku, a ne ovako ruglo da gledamo i da se štakori kotetamo. Dječja igra. Sitnica, ljudi se uplašili, misle, dobro je uspjelo, sve lijepo. I svega nekoliko minuta poslije, kao da se ništa nije dogodilo. Uklonjene su sigurnosne trake, proradile trgovine, a građani se približili staroj ciglani. Jedni sretni jer nema više opasnih i oronulih dimnjaka, a drugi tužni jer nema simbola zapada kojeg oduvijek pamte. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Prije točno godinu dana počelo je prvo europsko zatvaranje zbog koronavirusa. U lockdown ušla je tada najpogođenija država na svijetu, Italija. U sljedećih 12 mjeseci u svijetu je od koronavirusa oboljelo gotovo 112 milijuna osoba, preminulo ih je gotovo 2,5 milijuna. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, cjepivo je za sada primilo nešto više od 200 milijuna ljudi. Neravnomjerna raspodjela cjepiva i velika potražnja ogroman su izazov, nisu rijetke države u kojima još uopće nije počelo cijepljenje, dok s druge strane, na primjer, 40% Izraelaca već se može pohvaliti da su cijepljeni. Izrael inače danas uveo i propusnice, odnosno bedževe, koji će označavati one koji su cijepljeni i s kojim će oni moći primjerice otići u kino ili teretanu, što ne mogu oni koji nisu cijepljeni. U zemlji su istovremeno i pooštrene druge mjere. Britanski premijer Johnson pak poručio je da će do srpnja svim odraslim osobama u toj zemlji biti ponuđeno cjepivo. U Australiju su cjepiva tek stigla. Tisuće protivnika mijanmarske vojske i puča koji se odvio 1. veljače ove godine ponovno su izašli na ulice nakon najgoreg dana prosvjeda u kojem su policija i vojska pucali na prosvjednike i ubili dvije osobe. Vojska nije uspjela za sada ugušiti demonstracije i kampanju građanskog neposluha nakon puča i pritvaranja izabrane čelnice zemlje. Vojna hunta prosvjednike pokušava smiriti obećanjem novih izbora, ali i zaplašiti masovnim uhićenjima. Tisuće se i dalje okupljaju u glavnom gradu, no i u ostalim mjestima poput Mandalaja u kojem se jučer i dogodilo krvoproliće. Ljudi su umrli jučer. Prosjedovali smo mirno, ali ljudi su morali umrijeti. Hunta nas želi spriječiti da izađemo na ulice i snažno nam sada odgovara.
Facebook je pak izbrisao glavnu stranicu, odnosno profil mijanmarske vojske na toj društvenoj mreži. Poručili su da se stranica Tatmadava, što je inače naziv za mijanmarsku vojsku, uklonjena zbog opetovanih kršenja pravila vezanih za zabranu poticanja na nasilje. I uoči izbora u studenom prošle godine, čije rezultate pučisti ne priznaju, Facebook je također izbrisao 70 lažnih računa kojima su upravljali pripadnici vojske, na kojima su objavljivali pozitivne sadržaje o vojsci i napadali političke protivnike. U Barceloni peta noć zaredom u kojoj prosvjednici ulaze u sukobe s policijom. Događaju se novi nasilni incidenti, ponovno je bilo i razbijanja, pljački i provala u trgovine. Prosvjedovalo se i još nekoliko gradova u Španjolskoj, uhićeno je desetak osoba, isto toliko ih je i ozlijeđeno. Sve ovo događa se zbog devetomjesečne zatvorske kazne reperu Pablu Haselu, koji je osuđen zbog vrijeđanja monarhije u svojim pjesmama i zbog stihova koje je sud proglasio veličanjem terorizma. Španjolska vlada najavila je prošli tjedan da će ukinuti zatvorske kazne za djela koja zadiru po njihovom mišljenju ipak i u slobodu govora. Zrakoplov Boeing 777 na letu kompanije United Airlines sigurno je na kraju sletio u zračnu luku Denver nakon kvara desnog motora, priopćila je Američka savezna uprava za zrakoplovstvo uz dramatične snimke i fotografije na kojima se vide ostaci aviona rasuti po zemlji, doslovno u nekim dvorištima. Zrakoplov star 26 godina sa 231 putnikom i 10 članova posade poletio je prema Honolulu, no uskoro se morao vratiti nakon što je otkriven kvar motora, izvijestili su iz kompanije. Za sada nema izvješća o ozlijeđenima ili u zrakoplovu ili na tlu. Srpski politički analitičar Zoran Kusovac komentirao je danas za N1 odjeke izbora novog srpskog patrijarha Porfirija. Kusovac naglašava da je Srpska pravoslavna crkva podijeljena prije svega po pitanju priznanja neovisnosti Kosova, pri čemu novi patrijarh spada u struju koja je spremna podržati bilo kakav međudržavni kompromis. Drugi izazov je odnos prema Crnoj Gori. Porfirijev duhovni otac, Irinej Bulović kao njegov predvodnik, i još nekoliko vladika, kao što je vladika Jefrem III, koji je bio u izboru u užem krugu, banjalučki vladika Jefrem. Dakle, to su svi oni za koje se smatra da su skloniji suradnji sa državom, kompromisu sa državom i da bi bili skloni podržati bilo kakav dogovor koji bi država postigla po pitanju priznanja ili makar polupriznanja Kosova. Mnoge je u Beogradu iznenadio, mogao bih reći čak neprijatno iznenadio onaj nacionalistički, ksenofobni dio srbijanske javnosti kada je rekao da je Hrvatska njegova druga otadžbina. To je naravno da će jedan dobar dio razumne pastve njegove to pozdraviti. Jer mnogima je dosta sukoba, mnogima je dosta tenzija koje smatraju nepotrebno. Tvrdi nacionalizam u Srbiji još uvijek ima svoju publiku. Običaj je, iako ne i zakonska obveza, da glava Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori bude po rođenju Crnogoraca. Oni ne priznaju crnogorsku naciju, ali vrlo jasno priznaju crnogorsko porijeklo. Sada se očekuje da će Porfirije u Crnoj Gori ipak morati postaviti Joanikija, koji mu je bio vrlo jasno određen kao protivnik, i ako on to bude vješto proveo, to može dovesti do pomirenja, barem djelomičnog, između te dvije struje. No isto tako tu postoji i veliki potencijal za dalje podjele i sukobe. Ostanite s nama, ova nedjelja iznimno je bogata sportskim događajima. Najvažniji od njih uskoro vam donosi Marin Mrduljaš. Bila ovo iznimno topla nedjelja, a kakvo nas vrijeme očekuje tijekom sljedećeg radnog tjedna, pogledajte u našoj vremenskoj prognozi.
pratimo i dalje sve najvažnije događaje i informacije koje vas mogu zanimati na našem web portalu. Tamo ih možete pronaći u svakom trenutku. Naravno, instalirate li našu aplikaciju za vaše pametne telefone, informacije će onda u pravom trenutku pronaći vas. Hvala vam na pozornosti. U ime cijele ekipe Dnevnika, ugodan ostatak večeri.